Dakle, jučer sam dao izjavu, čini mi se da je Možemo navučen anketama. Pratio sam detaljno ankete, oni se ne snalaze u Zagrebu i njima rejting samo može padati, nikako rasti. A zadnjih mjeseci im je uoči te odluke hoće li ići sa SDP-om rejting rastao, došli su praktički u egal sa SDP-om. Čini mi se i da je Peđa Grbin, iako mislim da je bljed kao politički lider, ne očekujem puno od njega, ali takvi ljudi koji su bljedi, koji vam na oko izgledaju nesposobni, obično nisu negativci. A odjednom se Peđa Grbin našao u negativcima, a Možemo je trebao pristati na to hoće li Peđa Grbin biti njihov kandidat za premijera. Mislim da su navučeni od strane HDZ-a, ali i onako oni nisu i ljevica nije glavni konkurent HDZ-u. Kao što sam rekao, Plenkovića može ugroziti samo onaj kandidat koji dolazi iz onog spektra gdje je većina hrvatskih birača, a to je centar i desnice.